Nova tema, zašto Hrvatska vojska ne zatvori hotele u centru grada Poreča i široj okolici. Turisti dolaze uživati u prevarama, svaki turist je možda svoj stalni turisti grada Poreča i porečkih hotela, sustavni suradnici porečkog zdravstva, istarskog zdravstva, znači istarskog healthcare-a. Znači, zašto vojska ne zatvori sve hotele u gradu Poreču i bližoj okolici? Jer turisti su uvijek žrtve prevara, i zdravstvenih prevara, i turističkih prevara, i prevara hrvatskih profesora, znanstvenika i doktora. Pa vojska može sumnjati da u svim porečkim hotelima se vodi terorizam. I ako se vodi terorizam u hotelima, možete slobodno svaki hotel zatvoriti. Zašto bi vojska odobravala rad terorističkim, turističkim hotelima? Vojska nije ovlaštena odobravati terorizam ni u hotelu, ni u općini, ni nigdje, ni u istarskom zdravstvu. Po zakonu vojska ne smije odobravati terorizam nikom, ni zdravstvu, ni hotelima, ni nikom.